ako vas zanimaju kriptovalute, onda znate da smo ubili u jednom projektu nedavno, međutim, još jedan smo rasturili i želim vam sada nešto pokazati. Ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, ako pratite kriptovalute i kripto teme da zapratite ovaj kanal, pravo je vrijeme. Hvala vam najljepša svima, uključite zvonce da vam iskaču uvijek obavijesti kad izađe novi video, jer bude ih stvarno dosta ovdje na kanalu, bude ih često i naravno ako želite podržati razvoj ovog kanala, biti će dovoljno tu dolje da kliknete jedan jedini like na ovaj video, a vaš komentar ispod puno će pomoći. Zanima me što vi mislite o ovoj temi. Već ste ispratili, dugo vremena smo pratili projekt Hello, rasturili smo, svi gledatelji kanala, posebno članovi kanala u ovom trenutku su otprilike na X7 i tek očekujemo velike stvari za taj projekt. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, napravite za sebe vaše vlastito istraživanje. Međutim, jedan drugi projekt koji mi pratimo recimo od trećeg mjeseca, isto je rasturio, čekali smo mjesecima trenutak, kad bi možda bio dobar trenutak za kupovinu. Prošli tjedan, kogod je ušao u taj projekt, već je napravio preko 100% profita. Mislim da već znate o čemu se radi, projekt Book. Isto nije financijski savjet, nije kripto savjet, međutim želim vam nešto pokazati. U Dubaju je bio veliki Cardano Summit, Cardano zajednica je opet na nogama, Cardano ide gore, međutim kada odemo na stranicu gdje svi živi prate Cardano projekte, kada odemo na Tap Tools, kada ovdje recimo odemo, malo ću vam zoomirati da bolje vidite, kada kliknemo na trending, što je to u trendu? Što je broj 1? Book. Projekt Book koji mi pratimo je broj 1 trenutno. Evo ga ovdje. Cijela kripto zajednica, Cardano zajednica je saznala za ovaj projekt. Mi smo to pratili mjesecima i sada evo želim iskoristiti priliku da čestitam od srca svima koji su ušli u ovaj projekt. Pratit ćemo situaciju, vidjet ćemo gdje će nas odvesti, vidjet ćemo u kojem pravcu će Book ići. Znate i sami, znamo sve o ovom projektu mjesecima, to istražujemo, tako da hvala vam najljepša svima na povjerenju koje ste dali i meni i kanalu, da smo istrpili sve faze i da smo ga pogodili. Mislim da smo ga pogodili, to je neko moje mišljenje. Tako da, trending je, u trendingu smo ljudi. Broj 1, vidimo se.